Misa moja leti daleko, u krajeve zemlje moje mile, srce joj slobodno kuca, sloboda joj vraća ime. Mislim na one dane, kad sve joj je bilo crno, od oštrice mača dušmanskoga plakala je krvlju natopljena. Proljetno cvijeće iz zemlje niče, natopljeno krvlju različitih boja, kako bi htjela napraviti vijenac i okititi grobeve hrvatskih heroja. Daleke šume nisu više crne i naše more ponovo je plavo, a bistre rijeke veselo žubore, što i one imaju na slobodu pravo. Hrvatska moja još nije cijela, jer njeni udavi bole, misa moje leti daleko, daleko do zemlje moje.